1 od strane zapisnika, točka 2 i točka 3 objedinit ćemo raspravu, donošenje zaključka po informaciji Policijske uprave Ličko-senjske o stanju sigurnosti na području Ličko-senjske županije za 2022. godinu, donošenje zaključka po informaciji Policijske uprave Ličko-senjske o ulozi policije i lokalne zajednice u turističkoj sezoni na području Ličko-senjske županije. Također ste dobili materijale, ali ja bih zamolio gospodina Stunića čisto malo, pošto je pozorno slušao aktualni sat, da nam se u kratkim crtama čisto obratio. Poštovani predsjedniče Skupštine županije, poštovani župane, poštovana zamjenica župana, poštovane vijećnice i vijećnici, prije svega vas pozdravljam u ime svoje osobne i ime Policijske uprave Ličko-senjske. Kao načelnik Policijske uprave mogu vam reći da sam prilično zadovoljan stanjem sigurnosti, a o tome govore brojevi, iako je statistika igra brojeva, brojevi koje smo vam dostavili materijalima o stanju sigurnosti. Gledajući u budućnosti, u narednom periodu, dakako da nam je najbitnije predstojeće razdoblje i turistička sezona, gdje se intencija i pritisak stavlja na gradove Novalju, na grad Senj, Karlobag, dakle na ove morske dijelove, isto tako na Plitvice, i tu sukladno nekim našim procjenama i komunikaciji sa ravnateljstvom očekujemo ispomoć policijskih službenika sa područja cijele Republike Hrvatske. Što se tiče smjernica strateških naših prosudbi i procjena, mi smo, bavimo se sa tri cjeline ciljano, to su kaznena djela iz domene zlouporabe opojnih droga, to su kaznena djela iz našeg domovinskog rata, utvrđivanje osobne i zapovjedne odgovornosti svih počinitelja domovinskog rata, kaznena djela iz domovinskog rata, i to su svi događaji vezani za promet i sprječavanje, odnosno smanjivanje teških prometnih nezgoda ili prometnih nezgoda s teškim posljedicama. Što se tiče ovoga, turističke sezone, također kao i prošle godine, uspostavljen je, odnosno bit će uspostavljen centar, krizni centar ili centar za te probleme koji su vezani za turizam u gradu Zadru, gdje mi također participiramo sa svojim dežurstvima i sa svojim policijskim službenicima. Što se tiče prekršaja i iz domene prometa i ostalih prekršaja, oni su na razini prošle godine, brojevi ste tamo vidjeli, to je također zadovoljavajuće. Što se tiče ove teme koja je vjerojatno najviše sve žulja, radi se o zlouporabi opojnih droga, odnosno kaznenih djela i prekršaja iz te domene. Mogu vam reći da smo značajno napredovali u istraživanju tih kaznenih djela i za rezultat toga svega je da u odnosu na 16 prošlogodišnjih kaznenih djela ove godine smo, odnosno prošle godine 2022. smo ostvarili 81, utvrdili smo 81 kazneno djelo, a u odnosu na prekršaj koji je evidentirano 2021. godine bilo 84, ako se ne varam, 2022. godini smo negdje na 148, tako da smo skoro prošli duplo. Što se tiče značajnijih također kaznenih djela, radi se o domeni gospodarske djelatnosti i koruptivnih kaznenih djela, tu smo, nisam zadovoljan, dakle tu je rezultat nešto lošiji u odnosu na prošlu godinu, mislim da je nekih 5 kaznenih djela manje, no svakako je bitno da se radi o kaznenim djelima koja su složenije prirode, gdje je njihovo istraživanje vrlo komplicirano u suradnji sa drugim državnim tijelima i rezultati vrlo često ne ovise toliko ni o nama. Naravno, mi svakako ne bježimo od toga da bi mi mogli tu i dakako pojačati te aktivnosti. Evo, to je ukratko to. Ne znam ako sam nešto možda preskočio, ako imate neko pitanje. U redu. Zahvaljujem. Hvala vam na tome. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu. Zahvaljujem se na vašem izvješću i čestitam na radu i želim vam uvijek puno uspjeha. Informacije, ovo u biti dobijamo na znanje, ne glasamo. O ovome čisto uzimamo na znanje, tako evo da zahvaljujem i što se tiče vas, evo, to je to.